pozdrav svima, dobro jutro i dobrodošli još jedan sat. Jutarnji jogi na ovom predivnom mjestu Mošinjičke Dragi, moje ime je Dario i danas ćemo napraviti jedan moj omiljeni jutarnji set joge koji radim stalno. Nadam se da će vam pasati, da će vam biti dobro i naočale su tu zbog bora i da nisam ovako cijelo vrijeme. Tako da krenimo. Uživajte i želim vam lijepo i ugodno vježbanje. Sješćemo prekrižanih nogu, kralježnica ravno, lijepo, ramena široko i dolje. Ruke na koljenima. Zatvorite oči, zatvorite usta i polagano, mirno dišite kroz nos. Uđite u yoga mod i tu i tamo pogledajte mene. A češće gledajte ovo lijepo more i Cres iza koji se vidi. Otvarati oči, samo lijepo uz izdisaj, okrenite glavu u jednu stranu, udisaj u sredinu i izdisaj u drugu stranu. Nastavite sami, pratite dah, ne forsirajte pokret, ali idite do kraja da osjetite lijepo istezanje i pokretanje vrata. Idućim izdisajem samo ćemo spustiti uho prema ramenu. Udisaj sredina i izdisaj drugo uho prema drugom ramenu. Nastavite sami, malo. Tijelo je mirno. Radimo samo pokret iz vrata. Idućim izdisajem spustimo bradu na prsa. Udisaj glava natrag. Lagano spojite zube. I izdisaj brada na prsa. Ćemo početi kružiti glavu, uzudi se po jednu stranu naprijed i gore, izdi se po drugoj naprijed i dolje. Veliki kontrolirani krug. Tijelo je mirno. Drugu stranu.
uzvode se glavu u sredinu, primite se rukama za koljena, izdi se za oblem leđa tijela natrag i držimo se čvrsto za koljena. Kružimo tijelom kao što smo glavom, uzvodi se po jednoj strani naprijed, izdi se, gurnite se u stranu i lijepo natrag. Udi se naprijed i izdi se natrag. Obje sjedne kosti su cijelo vrijeme na podu. Samo kružimo tijelom, opisujemo što veću kružnicu. I druga strana. Pratite dah, oči mogu biti zatvorene. Još jednom izdisaj ovako natrag. Udisaj tijelo u sredinu, ruke široko do visine ramena. Izdisaj, izvučemo se, desna ruka dolje, lijeva preko glave. Udisaj, sredina. Izdisaj, izvučemo se, lijeva ruka dolje, desna preko glave. Nastavite sami. I dalje su sjedne kosti na podu. I pazimo da gornja ruka ne ide naprijed, nego otvorimo tijelo. I lijepo bočno, kao da smo između dva zida. Glava je u produžetku kralježnice. Kada se savinete u stranu, pazite da vam ona ovako ne visi dolje, nego je lijepo aktivna. Udisaj sredina, izdi se, nastavljamo desna ruka iza leđa, skralježnicu, lijeva ruka na desnom koljenu, okrenemo se u lijepu torziju. Udisaj sredina, izdi se, lijeva ruka iza skralježnicu, desna ruka na lijevo koljeno. Pogled prati kretanje tijela. I tu jedino što trebate paziti je da kralježnica ostane ravno. Jer bilo kako savijenje kralježnice u stranu, u torziju može štetiti nishodno. Iz klupova lagano naprijed, nemojte previše. Probajte držati kralježnicu ravnom, glava u produžetku i prsima gurati prema dolje. Nije cilj sada spustiti sve i savinuti leđa, nego je cilj lijepo iz klupova daleko naprijed. Malo pokrenuti klupove, otvoriti ih. Ostanite, dišite i svakim izdisajem još malo dolje ako ide. Uzudi se sredina gore i izdisajem, samo mijenjamo nogu. Sad je prednja noga blizu, druga noga je ispred, opet se namjestite. Uzudi se prsa gore i izdisajem lijepo naprijed. Ako malo savinete leđa, nije veliki problem.
ali probajte gurati prse naprijed i sjedne kosti duboko, duboko u prostirci. Sad do pola gore, idemo polagano na sve četiri. Pravite. Super. Idemo mačku koljena su u širini kukova ispod kukova, dlanovi u širini ramena, ispod ramena, ramena. Ljudi se lagano, samo uvinite leđa, ne prijako, malo gore, gore. Izdi se jako, zaoblite, gurnete se, prostrite u glava i znači ne. Udi se, uvinite se. Izdi se. Zaoblite. Stavite stranu. Tijelo naprijed. Maknite se malo naprijed, čvrsto ruke pružene. Idemo pokrenuti malo tijelo, aktivirati i jačati da uzudi se jedna noga natrag, druga noga natrag i ostanemo čvrsto u položaju pleka. Idealno za početak dana da se tijelo aktivira i stopala malkice široko. Držite čvrsto, dišite. Uzudi se noge na bok, na stranu, lijeva ruka gore, kuk gore, izdi se vratimo. Uzudi se druga strana, gore, kuk gore, pogled za ruku, izdi se vratimo. Nastavite sami. Udahnite u plenku još jednom, izdi se lagano, pas prema dolje, šetamo u mjestu, naizmjenično podižemo jednu pa drugu petu, ruke su pružene, kukove guramo koso natrag gore i prsa lagano prema stopalima, glava između ruku. Sad ćemo polako krenuti, uzudi se pas prema gore na koljenima. Stisnemo uzu ramena natrag i dolje. Glava ne prejako natrag. Isti se pas prema dolje. Udi se. Opet na koljenima još uvijek. Isti se. Pas prema dolje i sada bez spuštenja koljena. Uzmite se pas gore, osponite se na risku. Uzmite se pas dolje. Još jednom uzmite se pas gore. Uzmite se pas dolje i prošećemo lagano
stopalima do dlanova. Tu ćemo zauvijek leže, glavu, pružiti noge, ali tijelo visi, opušteni smo, ne vučemo se, ne radimo ništa, samo pustimo lijepo gravitaciju da napravi svoje. I sad se možemo primiti za prste, za gležnjave, još se malo izvući dolje, pa prema nogama. Cilj je spustiti tijeme između palčeva, to je put, naravno nemoguće, ali radimo i idemo na tom putu. Izvidi se sa vinama noge, ruke na bokove, leđa ravno. Pa usidi se gore, ramena napred, gore. Izvidi se, fino. Stavimo se na prostirku, stopala malo šire za čučanj. Znači nisu kao kukovi, nego recimo stopalo udaljeno. Prsti gledaju prema naprijed. I odmah ćemo ruke postaviti naprijed. Udahnemo. Uz izdisaj kukovi natrag tijela naprijed, a koljena guramo van, spuštamo se u pete i čučnemo. Udi se gore. Istružimo se skroz. Izdisaj kukovi natrag tijela naprijed, koljena van, u pete. Nastavite sami, lijepo, polako. I ako ne možete duboko, čučnite dokud god ide da ste napunili stopalima. Samim čučnjem i radom čučnja povećavat ćete dubinu čučnja i nakon nekog vremena uz ostale vježbice moći ćete lijepo duboko čučnuti. Spojimo stopala i izdisaj čučnemo na prste, koljena naprijed, tijelo uspravno i ostanemo mirno stajati, što mirnije možete. Malo pokrenemo stopala i stegnemo ih. Fino. Spustimo se dolje. Učili su me da moram biti pokrenut prema izvoru svjetlosti da se bolje vidi u videu. Pa sjednite između peta. Idemo za kraj. Lijepo. Istegnuti cijelu prednju stranu tijela. Pete su blizu tijelu, znači gotovo da diraju bokove. Nemojte pete široko jako i koljena su u širini bokova. Sjednite i sada pomalo idemo rukama natrag. Kukovi ostaju dolje. Istegnemo, možemo glavu staviti natrag. Iako nam ovo nije dovoljno izazovno i zahtjevno, možemo polako se spustiti na podlaktice, prsa gore, glava natrag, ostanite malo tu. Iako ovo nije izazovno, polako, postepeno, spuštamo tijem na pod. Oslonac je još uvijek na podlakticama. Iako vam i ovo nije zahtjevno, polako stavite glavu i lezite na leđa. Koliko je.
koljena ostaju na podu, nemojte ih dizati sa poda. Idemo prema glavu gore i onda polako uspravljamo se. I sjednemo. Pa legnemo. Kako smo radili čučanj, nismo ostali istezati kukove u čučnju, tako ćemo sad raditi jednu lijepu modifikaciju. Koljena na prsa široko, pa happy baby za koljena. Ujutro se ne volim primati za stopala, jer želim pokrenuti samo tijelo, nije mi važno da je položaj što dublji, nego samo da lijepo osjetim pokretanje tijela, istezanje tijela, kretanje samog tijela. A vjerujte mi, platite stopala i pravilno lijepo vučenje za koljena u principu daju sličnu stvar kukovima. Što uz izdisa pustite noge, stavite dlanove pored tijela, spojite noge, udisem pružite noge i izdisa polako preko glave. Ako radite ujutro, tijelo vam je tvrdo, kruto, pomalo spuštajte noge. Ponavljam, nije cilj biti najbolji, cilj je pokrenuti tijelo. A ako ide, spustite noge i ostanite u tom položaju. Bitno je samo da su noge pružene i zajedno da je poluga veća i da već što prije krenemo djelovati na istezanje stražnjeg dijela tijela, vrata, leđa pa i nogu. Super. Ruke na leđa, laktovi jedan blizu drugoga. Uz udisa jedna noga gore, druga noga gore u svijeću. Iako ja ujutro volim raditi inverzije, meni paša jedna viparita kosa svijeća, tako da slobodno zakositi noge po 45. Dišite. I bitno je samo tu da smo naopako. Uz izdise savinite noge, razmaknite ih, ruke pored tijela. I lijepo polako, bez podizanja glave, leđa, kukove i na kraju noge. Noge kružite, lagano ih razmahnite, ruke pored tijela, dlanovi gore. I za kraj ono što ja volim napraviti ujutro, da mi malo digne motivaciju, da mi malo digne tu pozitivnu energiju, je da prođem današnji dan u glavi i sjetim se svega onog lijepog što me čeka taj dan. Sve dobro, sve pozitivno što me čeka taj dan i tako ću krenuti u dan malo više pozitivnije, malo više bolje i sve odluke koje ću donositi taj dan biti će sigurno puno pametnije i puno bolje nego da sam dan počeo negativno sa nečim lošim. Tako da prolazite dan današnji. Ako radite jogu poslije podne, navečer, prolazite sutrašnji dan ili probajte proći taj dan i vidjeti sve ono lijepo što vam se desilo i ponovno to proživjeti.
uživajte i budite mi pozitivni i veseli.
pa polako počnemo pomicati prstima na stopalima i na šakama. I za kraj, uz udisa, protegnemo se. Dobro, još jednom. Izdisam, spustimo ruke i otvorimo oči. Evo, dragi moji, jako lijepi setup koji ćemo imati sada kroz cijeli kolovoz, koji ću imati. Predivno je raditi jogu ujutro, evo 7 sati točno, ja sam gotov i mogu ići u dan sretan, vesel i dobar. Tako da želim vama to isto, a uz to sve skupa, budite mi zdravi i sretni, budite dobri, budite dobri prema sebi i svima i svemu oko vas i puno iskrenih osmijeha iz srca želim. Do idućeg puta, vidimo se, pozdrav Bog. Eto, divno.